meni je ime Rafael, to je pravo ime. Rafo je kratko ime, to je ovako jevrejsko, a prezivam se Rodin. Dobro sam prolazio i u školu na fakultetu, jer su Rafael je veliki slikar, a Rodin je veliki kipar, pa sam i ja tako dobro prolazio. Ja sam Parmačevac, Neretljanin, iz Dobranja, Bijeli Vir, i u školu sam išao u Metkoviću, u građansku još prije ovoga drugog svjetskog rata. Kasnije sam išao u Makarsku u školu, pa sam išao u Sinju u školu, pa sam došao zadnje dvije godine, sam završio u Dubrovniku. Jedan sam išao na fakultet, završio sam ekonomski fakultet 55. godine, onda se vratio ovdje, počeo sam raditi u Atlasa. Zatim sam bio 2,5 godine pomoćni direktora ugostiteljske škole i raspisao se natječaj. Ja sam se kandidirao za direktora hotela Excelsiora i od 64. do 83. sam ja bio direktor hotela Excelsiora, odnosno u izgradnji i vodio. Prvi kongres u Dubrovniku je bio kongres olimpijski, svjetski olimpijski kongres. I onda se i održavali smo ga u restoranu. I večer smo oni završili kongres, u 8:30 je već bila večera, već je bilo sve namješteno. Bio je drugi način ovoga življenja, drugi način ugošćavanja i drugi način, kad ja kažem to, serviranja. Danas sve vam rade otprilike student servis i tako dalje, ali prije je trebalo znati jer je trebalo direktno posluživati gosta. Sada on iz kuhinje nosi na pjatu i daje i prema tome može bilo ko drugi. To je jedno. Drugo, sve to društvo koje je dolazilo, to ja mogu slobodno reći, Dubrovnik nije mogao plaćati sve ljetne igre jer je to puno koštalo. Onda su države, svi iz cijelog svijeta, slali svoje umjetnike pod motom, a jest tako je bilo, da sviraju, odnosno da budu sa Titom. I to je vrijeme bilo tako. Ja kad se sjetim koliko i šta i koliko ih je bilo, to više čovjek ne može ni zapamtiti. Sve je to bila svjetska elita. Umjetnička, muzička, teatarska, a bila je isto tako vojna, pa bila ratna mornarica ili vojska, ili su bili predsjednici vlada, a ministri vanjskih poslova cijelog svijeta su bili tu. I bili su kraljice, kraljica Elizabeth, bio je kralj Olaf Norveški, bio je Baudouin Belgijski i bio je Reza Pahlavi Lavi, on je bio car careva. To je vjerojatno, to je bajka, ali to je istinita bajka. Nema, druge nema. Recimo, Tito nije nikad spavao u Dubrovniku. To narod ne zna. On je spavao u Kuparima. To sve nosi vrijeme. Vrijeme nosi kruzere. Mi smo bili svi u Dubrovniku, cijeli Dubrovnik bio protiv kruzera jer kao zagađuje, smeta i tako dalje. A sada kad ih nema tri dana, da pitamo zašto nema kruzera. Danas ima dva puta gosta na kruzerima nego u hoteljima. Prema tome, vrijeme gradi, vrijeme razgrađuje. I to mi pokušavamo se abdicirati, odnosno normalizirati sa svim drugim zemljama, kako je to u svijetu. To donosi tehnika. Tehnika donosi jako, jako puno i treba je pratiti. Apsolutno je treba pratiti u svemu. Da vam kažem jedno, čim su gosti zadovoljni, moraš biti i ti zadovoljan. Ali nije to što bi trebalo biti mnogo. U Dubrovniku se u stvari ne događa ništa. Zašto govore da je u Budvi bolje? Tamo se već nešto više misli na to, o tome ne znam ko to vodi i tako, ali kuda ćeš poći, recimo, kuda će poći kad počne kiša, to bilo je sada pitanja puno i u novinama i svuda. Nema kuda.
A Dubrovnik, Bože moj, Dubrovnik je najljepše mjesto, koje je najinteresantnije mjesto, dođu ga i vidjeti. Prije su Amerikanci, u moje vrijeme došli bi, bilo je puno, puno ih je bilo koji bi došli popodne, slikali i ujutro slikali i drugo popodne otišli. E? I on imao sve što je trebao i ponio sobom i gotovo. E, to je otprilike se događa i danas. Vrlo malo ima gosta koji su došli na 15 dana. Ja mislim da to više nije samo ovdje kod nas u gradu, nego je to otprilike u svijetu tako, ali nije više ono kako je bilo. Više uopće nije konobar važan, nije na recepciji, jer on njemu dade plastični ključ i više ga ne vidi. Koliko ostaje, on ga više ne vidi. Nema niti adrese njegove. Ja sada tražim od nekih adresu da im pošaljem fotografiju, ali ne mogu naći adresu. A prije je to bilo sve pasoš, sve je bilo izvađeno, zapisano i uredno. Kažem, još uvijek vrijeme čini svoje. Turizam je jako osjetljiv. Ako neko čuje da je pukla puška ili nešto drugo, odmah misli kako će pakovati, isto kao nomadi što je pala kiša, već ih je otišlo, kaže, iz Istre 40.000. To je vrlo, vrlo varijabilno i prema tome to će biti uvijek tako. Jer i sada više ne dolazi niko 7 ili 14 dana. Sve dolazi na 3-5 dana, najviše 7, tako da je to. I bili su stalni gosti. Bili su stalni gosti, oni su znali gdje će parkirati kola, koja je njegova soba, gdje će mu biti ležaljka, sve se to znalo. Sve se to znalo, sve je to išlo jednim redom i ljudi su, ako su bili zadovoljni, onda su se vraćali opet, ako nisu, nisu se vratili. Jer u Njemačkoj, pitanje propagande, u Njemačkoj kaže, rekla, kazala 65% propagande. 65%. I inače, na to se troši, ovo vidimo sada i u Dubrovniku. Sada je opće pitanje kome mi prikazivamo, recimo, ove turističke filmove i kad se govori o turizmu toliko puno. Samo nama. Nama ovo nije nikakva reklama za vani. Znači, tu bi trebalo isto promisliti pa vidjeti šta, kako, na koji način se može to, ako je na televiziji da može gledati vani, to bi druga stvar. Ja puno ne vidim. Meni je jedan rekao, on ima svoju agenciju, neću mu spominjati ime, govori, nas su ukopale 5 zvjezdica. Jer prije je kao bilo puno gosta, sve je bilo puno ovoga izleta, puno ovoga, puno onoga, a iz 5 zvjezdica baš nema toliko ekstra usluga. E, da li da mu vjerujem ili ne, on vjerojatno iz iskustva govori. Da, prema tome moramo se moramo nešto činiti da bi bili jednima i drugima. Netko bi trebao, jer recimo imaš samo u nedjelju, ujutru neđe dođe neki folklor i odakle je došao ispred crkve Svetog Vlaha od Pleše. To je ono što je zajednički, ali to je za cijeli Dubrovnik i okolicu. Prema tome to nije u redu. Nama ne treba nikoga drugoga gledati nego poći u Prag i ostati 3-4 dana u Pragu pa će vidjeti što oni rade. Jer Prag ima više devizni priliv, Prag, sam Prag nego cijela Jugoslavija. Nego je onda cijela Jugoslavija imala. sad je to pitanje. Ja mislim da su se oni ulijenili, da su uvijek isti, da su već 20 godina isti. Isti predstavnik u Parizu, isti u Belgiji, isti direktor, odnosno ministar i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da to treba ipak na neki način mijenjati mlađim ljudima, tako koji će biti više imati elana i elastičniji biti. Ja mislim tako. Poruka, mi ako hoćemo imati turizam, onda se moramo stvarno posvetiti, ali svi zajedno, ali treba to neko da vodi. Bez toga nema ništa.